Na određeni način ja u svom životu taj poziv osjećam, tako reći, otkad znam za sebe, na određeni način. Jer moj prvi susret s Bogom, moj prvi doživljaj kojega se ja sjećam je bilo kad bi s roditeljima mi braća ljeti na balkonu, nakon noć je bila vedra, lijepa, zvijezde, onda bi nam roditelji, pogotovo majka, bi pričala o Bogu, odgovarala na naša pitanja, tako da sam ja baš tada doživio taj svoj prvi susret. Imao sam normalni jedan život, ajmo reći, trenirao sam nogomet, išao u crkvu na vjeronauk, sve šta i druga djeca, s tim da kad sam se krizmao, počeo je moj intenzivniji život. Tako da sam počeo čitati Novi Zavjet. U Novom Zavjetu sam jednostavno pronašao riječi koje su upućene baš meni, moj smisao, moj poziv. Tu su bili svi odgovori na moja životna pitanja i moje samoodređenje. A poslije toga, eto, to je već bilo oko 15 godina, 16 sam imao, došao je taj nesretni rat i onda normalno osjetio sam poziv da se priključim u obrani domovine, što je za mene sveta isto dužnost, što je isto, ajmo reći, neodvojivo, kao što je isto vjera u Boga i domoljublje. To je jedan element koji pravome čovjeku, pravome kršćaninu ne može ići jedno bez drugoga. Nakon rata sam se brinio svome bratu, ali s tim da sam osjetio baš intenzivni pravi poziv jednoga dana poslije rata. Isto je bila ljetna noć, sjedio sam isto na skalinama svoje kuće i osjetio sam jednu neopisivu radost. I tada sam sklopio, ajmo reći, svoj jedan savez s Bogom, da ću biti njegov, da ću mu služiti. Pa sviđa mi se Ignacijevska duhovnost jer ona otvara mogućnosti velike za nas koji smo pozvani u službu, u duhovno zvanje, jer možemo ostvariti se na raznim poljima. A mene konkretno zanima socijalni apostolat, pogotovo, na primjer, rad sa beskućnicima, starijima i nemoćnima, općenito najpotrebnijima.